Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Petar pristupi Isusu i reče: Gospodine, koliko puta da oprostim bratu svomu ako se ogriješi o mene? Do 7 puta, kaže mu Isus. Ne kažem ti do 7 puta, nego do 70 puta 7. Stoga je kraljestvo nebesko kao kad kralj odluči urediti račune sa slugama. Kad započe obračunavati, dovedoše mu jednoga koji mu dugovaše 10.000 talenata. Kako nije imao dakle vratiti, zapovjedi gospodar da se preda, da se proda on, žena mu i djeca i sve što ima, te se podmiri dug. Na to sluga padne ničice predanj, govoreći: strpljenja imaj sa mnom i sve ću ti vratiti. Gospodar se smilovao tom sluzi, otpusti ga i dug mu oprosti. A kad ta isti sluga izađe, naiđe na jednoga svoga druga kojemu dugovaše 100 denara. Uhvati ga i stane ga daviti govoreći: vrati što si dužan. Drug padne predanj i stane ga zaklinjati: strpljenja imaj sa mnom i vratit ću ti. Ali on ne htjede, nego ode i baci ga u tamnicu dok mu ne vrati duga. Kad njegovi drugovi vidješe što se dogodilo, silno ražalošćeni odoše i sve to dojaviše gospodaru. Tada ga gospodar dozva i reče mu: slugo opaki, sav sam ti onaj dug oprostio jer si me zamolio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svomu drugu kao što sam se i ja tebi smilovao? I gospodar ga, rasrđen, preda mučiteljima dok mu ne vrati svega duga. Tako će i Otac moj nebeski učiniti s vama ako svatko od srca ne oprosti svomu bratu. Kad Isus završi ove besjede, ode iz Galileje i dođe u judejski kraj s onu stranu Jordana. Riječ Gospodnja. Draga braće i sestre, Gospodin je u svojoj velikoj ljubavi prema nama uputio ovu riječ svakome od nas u kontekstu ove trodnevnice, ove pripreme za blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije, koji je i blagdan ove bazilike. I interesantno da Gospodin stavlja, ako smo čuli u prvom čitanju, jedan trenutak vrlo važan za izraelski narod. Nakon 40 godina u pustinji prijeđe Jordan, koji će ga uvesti u obećanu zemlju. Na neki način, jedan važan trenutak u kraju tog puta, tog hoda, izraelski narod je narod koji je u hodu, u pokretu. Hodočasnici, kao smo i mi. Vjernici smo hodočasnici. Ljudi koji idu prema onoj pravoj domovini. Domovina je naša na nebesima. Nisam ja jedini furešt u ovoj bazilici. Imamo različite domovine, ali
ona, prema onoj koračamo. Ovaj narod koji se miči i stiže do jednog važnog trenutka, ali tamo je Jordan, kao što je, kad su izašli iz Egipta, je bio Crveno more. Gospodin treba intervenirati, treba zahvatiti, da bude očito da oni koji pretvodi onaj put nije jedan čovjek, nego je Bog, sam Bog. I onaj koji predvodi ovaj put, i onaj koji omogućuje da se stiže, nije plod samo ljudskih napora, nego jedna poseban način, jedna milost i prijeći, prijeći. Ova riječ govori o Paski, obnavlja na neki način čudesa izlaska izraelskog naroda, jer mi smo oni ljudi, mi smo onaj narod koji stalno treba prijeći, koji treba napraviti, treba učiniti pesah, kažu židovi. Treba preskočiti, treba prijeći i smrti u život, i svjetla grijeha u svjetlo Božje milosti, iz mržnje u ljubav. Ovaj narod smo mi. Ova riječ govori o nama koji smo pozvani, i ne samo da smo pozvani, kad Bog poziva, On i omogućuje da se poziv ostvaruje. Boži poziv nije jedan hladan poziv da kaže evo dođi. Ne, ako ti kaže dođi, to znači da možeš doći. Da nije samo jedna mogućnost, nego da je jedna istina. Danas svi smo pozvani, braći i sestre, da prijeđemo. Jer je Euharistija je i to jedan prijelaz. Slavimo Kristovu smrt i njegovo uskrsnuće. Jedan prijelaz. A interesantno, da onaj prijelaz omogućuju svećenici. I omogućuju, kaže da u riječi koju smo slušali, da čim su svećenici koji su nosili kovčeg, čim su oni dodirnuli stopalama vode Jordana, Jordan se zaustavio i su mogli proći. Su mogli proći u jednu zemlju, u obećanu zemlju. U starim liturgijama kaže se da kad su po prvi put kršćani, nakon krštenja, u onoj svetoj noći, u vazmenom bdjenju, kad su nakon krštenja prešli, ova bazilika pokazuje savršeno kako bi moglo biti to, kad se prijeđe iz mjesta krštenja, s krštionice tu, onda na ulazu, prije nego što su ušli u dvoranu Euharistije, su im nudili, kažu stare spisi, liturge su im dali mlijeko sa medom. I znamo da Gospodin je rekao da oni će ih uvesti u zemlju gdje teče med i mlijeko. I preko ovim gestom sakramentalnim su rekli svakome kršteniku, dobrodošao u obećanu zemlju. Euharistija je obećana zemlja. Euharistija koja je vrhunac cijele kršćanske inicijacije je ona nova zemlja. Zbog toga, braći i sestre, Gospodin danas, večeras, na ovoj Euharistiji želite reći dobrodošao u obećanu zemlju. Ti si pozvan, želi nam reći koji je naš identitet. Naš identitet smo ljudi koji hodamo i prelazimo iz starog čovjeka u novi čovjek. Koji prijeđemo iz zemlje robstva u zemlju slobodu. Ne znam kako je danas i koje je tvoja zemlja, koje ime ima tvoj faraon i koja su tvoja robstva, ali svaki od nas ih ima. Ako svako od nas je malo iskren sa samim sobom, zna da ima. I da je pozvan iznova iz Euharistije u Euharistiju, da ima ovo iskustvo, iskustvo ovog prijelaza. Interesantno da je danas u Evanđelju se govori o oproštenju. O oproštenju, o čovjeku koji kuša prvenstveno da ima jedan veliki dug, onih 10.000 talenata je neka stvar
prema riječima nekih egzegeta, talenti nisu bili samo jedna moneta, nego je bilo jedna težina zlata ili srebra, 10.000 talenata. To je nemoguće vratiti. A onaj gospodar mu oprašta. Ali ovom čovjeku nekomu duguje 100 denara, koji je bila sitnica, a ovaj čovjek ne oprašta. Danas ova riječ želi nam pomoći da mi možda u jednom konkretnim situacijama vidimo kako je naše oproštenje. Jer gdje se vidi da jedan kršćanin je prešao iz smrti u život, da stvar ne bude samo neka priča, neka abstrakcija, ako može opraštati svome bližnjemu, u oproštenju, u ljubavi. Svaki od nas, ja kao svećenik, ti kao vjernik, možemo reći bilo što, ali ko u tebi nije dano ona sposobnost neba da opraštaš i da ljubiš bližnjega kako on jest, mi možemo biti kršteni više puta, ali mi kršćani nismo. Nismo priješli, jer može biti, ova riječ nam kaže danas, pazi vjerniće, pazi, jer je moguće da ti si oprošten, da gospodin je bio milosrdan s tobom, kako kaže ova riječ na početku, gospodin kao ohrabruje Jošu, a kaže, ja sam s tobom, ja neću te ostaviti. Koliko puta, koliko iskustva Bože ljubavi, koliko iskustva Bože blizine, a koliko puta, koliko tvrdoće našega srca prema bližnjem. Gospodin danas nas poziva i poziva nas, braću se, da mi otvaramo svoje srce i da tražimo milost od gospodina, od blažene divice Marije, da možemo opraštati, da možemo biti osposobljeni. Ali ona sposobnost nije samo plod jednog ljudskog razmišljanja, kaže u Evanđelju po Ivanu, svojima dođe i oni ga ne primiše, a onima koji ga primiše, podade moć da budu djeca Božja. Danas gospodin želi staviti u našim rukama ovu moć. Moć opraštanja, moć koja dolazi samo od Boga, da možemo ljubiti svoga bližnjega, jer je nova zemlja, možemo tako reći, kršćanska zemlja, je zemlja oproštenja, je zemlja ljubavi, je zemlja samilosti prema bližnjemu, je vratiti bližnjemu ono što smo mi primili. Meni je dirnulo kad je papa bio u Boliviji, u zatvoru, i govoreći ovim zatvorenicima je rekao, prije želim vam reći koji je onaj koji pred vama stoji i kaže, ja sam jedan čovjek oprošten, jedan čovjek pomilovan. Tako je svaki kršćanin. Mi smo svi pomilovani od mnoštvo naših grijeha, zbog toga da netko, Isus Krist je uzio svoje, naše grijehe na sebe, da mi budemo opravdani u njegovoj krvi. I zbog toga da smo oprošteni i pomilovani, na neki način smo dužni da opraštamo braći, da pomilujemo druge. Braći i sestre, gospodin, danas jedna stvar, s time završim, da vas ne toplo je, trebamo skratiti. A jedna stvar, interesantno, da onaj prijelaz omogućuje jedan kovčeg. A znate da u kovčegu je bio, kažu rabini, da je bio Mojsijev štab, bila je jedan dio mane, koji je onaj krug s neba, i su bili ploče onaj zakona. Ona štab je bio uvijek slika Kristov križa, ono drvo koje otvara more. Ona mana je slika isto Isusa Krista koji je rekao, ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Božji zakon u utjelovljenju Isusa Krista, on je novi zakon. On je put, istina i život. Zbog toga crkveni oci su uvijek vidjeli u onom kovčegu sliku blažene djevice Marije. Koje nosi Krista? Zbog toga u lauretanskim litanijama piše jedan od zaziva blažene djevice Marije, kovčeg saveza. Draga braći i sestri, u kontekstu ovog blagdana blažene djevice Marije, gospodin nam daje onu Mariju koja ima moć da otvara more, da otvara rijeku. Ako imamo nju, ako imamo
nju u sebi, ako imamo njeni zagovor, more, Jordan, bilo koja zapreka se otvara. Zbog toga i ona koja nas ljubi, ona koji ide na nebo da nas zagovara, da moli za nas, ona je onaj kovčeg saveza, želi i večeras i u kontekstu ovog blagdana zaustaviti vode smrti da mi možemo prijeći u zemlju, u novu zemlju, u zemlju ljubavi, milosrđa i oproštenja, a to znači u zemlju.